Bosansko-hercegovački umjetnik Agis Lukač se prošle sedmice vratio iz Azerbejdžana gdje je boravio na festivalu koji održava nivo svijesti o ekološkoj zagađenosti. Festival okuplja 50 umjetnika širom svijeta koji su na različite načine od različitih predmeta stvarali umjetnička djela. Ove godine ja sam uradio reljef ptice Simurg, odnosno Feniks. Nekako mi je to u zadnje dvije godine česta misao da i vezujem čak i za sebe, za neki svoj period, a mogu reći da svaki Bosanac i Hercegovac može to pronaći u sebi tu pticu, da smo poprilično puno puta se iz tog nekog pepala digli. Brojni su projekti koje je imao u skicama, koje je tek nakon nekoliko godina pretvorio u djelo. Meni se znalo desilo da tek nakon nekoliko godina su neke skice koje su bile na malim papirićima doživjeli svoju konačnu formu. Najveći umjetnici su brojna djela posvetili ženama. Tako je i u aprilu ove godine Adis predstavio 46 umjetničkih radova, crteža, slika i skulptura koje je posvetio ženama. Jedan pokret vrata, jedna zadignuta kosa svezana u punđu, jedna šaka, jedan portret, puno više govori i on to je samo okno, prozor do unutrašnjosti koja je riznica iskustva jedne žene. Ovo je prvi dio Adisove ideje izložbe posvećene ženi, dok će drugi posvetiti ženama oboljelim od raka. Još uvijek je tu nekim pripremnim skicama. Treba malo vremena da se neke stvari još poslože. To mi je želja da izložbu od nekih 15 radova, dakle prvenstveno slika na platnu, uradim koji će biti direktno upućeni ženama koje su oboljele od raka. I želja mi je da ta izložba ne osvane ni u jednoj galeriji, nego da osvane na onkologiji ujutru, da te žene dočeka ta izložba, eto da malim, onoliko koliko ja mogu, jedan mali gest pažnje uputim tim heroinama. Njegov put do umjetnosti je veoma zanimljiv. Naime, Adis je kao dječak, iako mu to nije bila želja, uz starijeg brata uplovio u svijet umjetnosti. Prvo što sam htio sam da budem oficir. Naravno, kada je rat počeo, ta ideja je isparila, pa sam htio da idem u te neke tehničke vode, ali ja ne vjerujem u slučajnost, mislim da postoji odredba sudbina i mislim da je trenutak kada su mi roditelji donijeli taj letak da postoji drugi nakon mog prvog prijemnog roka u elektrotehničkoj školi. Upisao sam umjetničku školu i tako počinje moja priča. Nikad nisam zaželio i sad kada bi me pitao da li bi nešto mijenjao, ne bih ništa. Posebnu pažnju javnosti je izazvao prije 7 godina kada je na konkursu grada Tuzle dobio priliku da napravi spomenik kralja Tvrtka I. Kotromanića. To je naša najbitnija ličnost zajedničke istorije Bosne i Hercegovine na koju moramo biti ponosni, iako i pogotovo kada je to priča u vremenu kada postoje velike tendencije da se to ta istina istorijska zataška, da ne postoji. Ponosan sam što ipak sam dao neki pečat i ono što mi najdražije kad odim u Tuzlu oko tog kralja najviše vidim male djece. Često ga nazivaju čuvarem bosansko-hercegovačke tradicije. Iako je imao velike projekte iza sebe i Bosnu i Hercegovinu predstavlja u najboljem svjetlu u svijetu, Adis još nije zaposlen i nema svoje atelje. Živiš, preživljavaš kao i većina ljudi u Bosni i Hercegovini. Ovo je posao koji je isključivo najpogodniji za prostore gdje je socijalna karta riješena, gdje ljudi ne razmišljaju o egzistenciji. Nažalost, ja ne živim u takvoj državi trenutno. Dajem maksimum za ovu državu, pokušavam da najbolji način da je predstavljam vani i to radim. Nemam nikakav angažman. Profesionalno volio bih da imam na akademiji, recimo, angažman. Znam da bi mogao sa studentima jako puno da napravim. Nemam ni atelje, postoje atelje koji su pretvorili neke druge prostore. Nisam politički opredjeljen, nikad bio. Možda i to neki problem, ne znam. A vezano za promjenu sredine, optimista sam, ali nažalost moram reći da su sve jači i jači vjetrovi koji me pušu, a
slabija su tla koja drže majstri droge. Pozicija umjetnika u Bosni i Hercegovini nije baš najbolja, što potvrđuje i slučaj Adisa Lukača, no uprkos tome, Adis vrijedno radi i odlučno gradi svoju umjetničku karijeru.